пешеходцы. Vidi, rosi. Tu m'hanno dobbio te. Hai da svirare. Primalje su nam velika stvar, velika podrška i velika pomoć u onim najintimnijim momentima kad žena donosi na svijet novorođenče. Bez njih nema ni nas. Tako da je ovim putem čestitani dan primaljstva, znači svim mojim primaljama u Općoj bolnici Dubrovnik i cijeloj našoj Dubrovačko-neretvanskoj županiji, tako i u cijeloj našoj Hrvatskoj. Što se rađonskog dijela tiče, zna se, rađona je nešto posebno. Taj dio ovog odjela zahtjeva velike sposobnosti osoblja koje radi u samom rađonskom dijelu. Dakle, to su primalje koje uistinu imaju puno znanja i potrebno im je puno vještine i sposobnosti kako bi obavljale svoj posao. Iskustvo u bolnici je bilo fenomenalno. Svaka čast svim sestrama, stvarno su divne, doktorima, sve lijepo objašnjeno, onako, podrška dobra, što je najbitnije, moralna, divno, divno. Ono što je najvažnije je da one shvate da je porod nešto normalno, prirodno, zašto su one sposobne, zašto se njihovo tijelo tijekom cijele trudnoće priprema. I baš taj moment da žena bude opuštena, da ima povjerenja u osoblje, da je u nekakvoj okolini koja ne stvara stres,